Koliko kilograma smije dobiti trudnica tijekom trudnoće? Sve to ovisi o tome s koliko kilograma kreće trudnica u trudnoću i prema tome dijelimo ih po body mass indeksu. Na ispod 18 su neuhranjene, slabo, znači niske tjelesne težine, umjerene tjelesne težine, onda umjereno pretile i pretile, znači sa body mass indeksom preko 30. Trudnica sa umjerenom tjelesnom težinom dobije 12 do 15 kg i tu recimo otprilike 3,5 kg ide na dijete, 700 g ide na posteljicu, 900 g ide na povećanje maternice, litra ide dodatno u krv, znači u organima se zadrži oko 2 litre vode, to je još 2 kg, a imamo i 4 kg masnog tkiva. To masno tkivo nas ne treba zabranjavati, jer su stručnjaci izračunali da je to rezerva kalorija koja služi trudnici, to je tada dojilji, da za sljedećih 9 mjeseci ima rezervu za dojenje. I to se potroši u sljedećih 9 mjeseci. Tako da se ne treba brinuti da se te kile neće skinuti. Koliko treba jest? Znači, postoji dogma da bi trebalo jesti za dvoje, a to nije istina. Znači, jede se normalno, plus 200 do 300 kalorija dnevno više nego što bi se standardno jelo i to je dostatno da bi se održala normalna trudnoća. Prvi trimestar 2 kg se smije dobiti, a u drugom i trećem trimestru, ovisno o body mass indeksu, znači neuhranjene trudnice trebaju dobiti između 450 g i 550 g tjedno, umjerene tjelesne težine od 300 do 500, umjereno pretile trudnice trebaju dobiti do 270 g tjedno, a pretile trudnice do 170 g tjedno. I to je dostatno za održavanje normalne tjelesne težine i trudnoće.